pred izlogom satima stoji i viče. Tata, kupi mi auto, bicikl i romobil. Ma nemoj. Kupi mi medu i zeku, stolica Jugovinil. Tata, kupi kolača, bombona i naranče dvije, bar jednu malenu bebu. Tata, kupi mi, tata, kupi mi, tata, kupi mi sve. Dame i gospodo, ova divna djevojčica je vama svima zasigurno dobro poznata. Pjevala je ove godine na inauguraciji predsjednika Zorana Milanovića, a večeras je gošća na našem jubilarnom 25. druženju u Rovinju. Njezino ime je Kristel René. Ona govori jako dobro hrvatski, ali još bolje međimurski. Un grande saluto a tutti, benvenuti. Questa carissima ragazza l'abbiamo sentita quest'anno all'inaugurazione del Presidente della Croazia e questa sera per l'occasione è arrivata dal nord della Croazia per essere mia ospite e spero anche una futura amica. A sada da čujemo kako si naučila tako dobro hrvatski i kada? Došla sam u Hrvatskoj prije skoro 5 godina i imala sam jednu učiteljicu iz hrvatskog jezika koja mi je naučila hrvatski jezik. Na početku hrvatski jezik mi jako teško bilo, ja sam ništa ne razumjela, ali imala sam jako dobra učiteljica koja mi je jako dobro učila, makar što nije znala engleski, a ja hrvatski. Tako da smo se razgovarali preko crteža ili preko prevoditelja, rječnika ili smo nešto s rukama radili. Kao na primjer? Na primjer, crtala sam hobotnicu ili nešto. Rekla mi je svako jutro digni rolete, upali svjetlo, a na kraju dana moram ugasiti, spustiti rolete i tako svašta. Pa jedan aplauz za ovako divno znanje hrvatskog jezika. Bravo. Čujem da u 10. mjesecu ideš sa svojom profesoricom koja je s nama, Blankom Tkalčić, koju pozdravljamo. Blanku poznajemo kao pjevačicu, kao manekenku, kao moju veliku prijateljicu, ali večeras i kao profesoricu, naše drage Kristel. Kamo idete ti, Blanka i profesor Oto i ravnatelj škole? Kuda vi idete? Mi idemo na Filipinima na Palawan! A zašto? Jer budemo tamo držali kao naš mini koncert. I šta ćeš pjevat na Filipinima? Da čujemo. Pjevat ćemo nešto po hrvatskome, a nešto će ja i učiteljica po filipinskome pjevati. Pa bravo, pa mi vam želimo sretan put i da ti pokažeš njima svoje Filipine i da se naravno nakon što ovdje se prestanemo kupati u moru možda tamo nastavite, jel tako? Ti imaš još jedno iznenađenje za nas, jel tako? Još jednu predivnu pjesmu. Nećemo reći koju, slušajte kako to pjeva naša najmlađa pjevačica zabavne glazbe.